gotovo svakodnevno nakon najave koraka, koji će također krupno obilježiti njegove predsjedničke mandate, gospodin Obama ističe. Odnosit ćemo se krajnje odgovorno prema milionima ilegalnih useljenika koji žive u našoj zemlji. Gospodin Obama je jasno i rezolutno istakao nužnost poteza koje je poduzima i dodao. Svi znaju, uključujući i republikance, da nećemo deportirati 11 miliona ljudi mnogi republikanci, uključujući i senatora Teda Cruza, smatraju da izvršnim naredbama predsjednik Obama zaobilazi kongres. On ne poštuje ustav, on ne poštuje federalni zakon, on prkosi američkom narodu. Senator Cruz dodaje i da kongres od januara, kada republikanci budu u većini u oba doma, ne bi trebalo da potvrđuje izbor kandidata na izvršne funkcije koje bude predlagao gospodin Obama uz taj korak. Republikanci se nisu složili ni o jednom drugom koraku, a u odgovoru na redovno televizijsko obraćanje gospodina Obame subotom nisu ni spomenuli predsjednikove izvršne odredbe o ilegalnim useljenicima. Neki republikanci su već isključili snažnu polugu pritiska kongresa na predsjednika Obamu, zatvaranje vlade. Senator John Cornyn naglašava. To se neće desiti. Ne bi trebalo i neće se desiti međuvremenu predsjednik Obama, ostajući čvrsto na svom stavu prema ilegalnoj imigraciji, republikancima jednostavno i kratko poručuje. Usvojite potrebne zakone. Kongres je jedino pravo mjesto, neka pitanja tog procesa ja ne mogu sam i na svoj način uraditi. Uz kritike republikanaca, izvršnim odredbama gospodina Obame nisu zadovoljni ni mnogi ilegalni useljenici, smatrajući da tim odredbama nisu zaštićeni od mogućnosti deportacije. Odluke gospodina Obame pozdravljene su u više latinoameriških zemalja, posebno u Meksiku. Meksikanci su najbrojnija skupina imigranata nereguliranog useljeničkog statusa, a predsjednik te zemlje, Enrique Penanieto, je istakao. I Imigranti porijeklom iz Meksika, koji godinama žive i rade u Sjedinjenim državama, imat će krupne koristi. Kada govorimo o pravdi i pravednosti, mislim da su potezi predsjednika Obame zaslužena pravda i nagrada za ogroman doprinos miliona Meksikanaca ekonomskom razvoju našeg sjevernog susjeda. Milioni useljenika, čiji status nije legaliziran, mogu iskoristiti šansu koja im se sada pruža. Naredni mjeseci pokazat će koliko će njih pokušati iskoristiti tu šansu i koliko će se njih uklopiti u kriterije i uslove postavljene izvršnim odredbama predsjednika Obame i trajno ili privremeno biti pošteđeni deportacije.